Nakon 7 mjeseci isključivo maminog mlijeka, došlo je vrijeme da Emerik isproba još koji napitak. Izbor je pao na sokiće, koji mu ujedno služe i za upoznavanje s raznim novim okusima. Što se tiče sokića, to je jabuka, jer za sad sam samo na jabukici, pa ćemo kruška, pa banana i tako. Naravno prirodni, kupovni prirodni, na početku razrijeđujemo, a kasnije ćemo malo veću koncentraciju dati. Što se tiče uvođenja sokova, sokića u dohranu, bitno je da je to onda nešto iz kućne radinosti ili nešto što je baš specijalizirano za tako malu djecu. Ne može se bilo kakav sok u trgovini kupiti dati djetetu u toj dobi. Velik broj mama uvođenjem sokova strahuje da klinci više neće htjeti vodu. No ukoliko se ne pretjeruje, nema potrebe za strahom. Ne odbija vodu, voda mu isto fetiš, ali sokić mu je fetiš zbog toga što je slatko, pa to podsjeća na majčino mlijeko, pa s obzirom da se on doji, pa mu je to super. Sve se u principu bazira na nekakvim smjernicama za pravilnu prehranu, što uključuje više manjih obroka u danu, recimo do nekakvih 5. Zastupljenost svih vrsta namirnica, neka bude raznolika, šarena prehrana, možda je to najlakše tako raspoznati. I to je to, nikakve posebne eliminacije se ne preporučuju, osim ako je nekakav medicinski razlog u pozadini. Bilo da je riječ o dohrani ili pak prehrani same majke tijekom trudnoće ili dojenja, pića mogu imati veliku ulogu. Naravno da šalica dvije kave ili pak čaša gaziranog pića neće naškoditi, no valjalo bi obratiti pozornost na što više prirodnih sokova. Čisto da se podigne imunitet, miješati razne vrste voća i povrća, raditi sokove, smutije i tako da se podignu jednostavno, da se zaštite i sebe i dijete sa bogatstvom vitamina i minerala koje mogu dobiti iz voća i povrća. Folna kiselina u trudnoći i kod dojenja je vrlo bitna i preporučaju se čak i suplementirati. Znači ne samo iz prirodnih izvora i dobivati, nego i više od toga. Što se tiče folne kiseline, to je obavezno, znači prije 3 mjeseca to jesam i zadnjih 2 mjeseca sam pila željezo, to da, radi pada. A sada? Sada ne pijem apsolutno ništa od dodataka, jedino željezo sa C vitaminom i to je to, radi dojenja i to je to. Pazim da ne pijem gazirano i naravno pijem sokove koji sadrže željezo i prirodne naravno. Znanstveno je dokazano kako je hrani i piću potrebno do 4 dana da izađu iz organizma, pa kad je dojenje u pitanju, jedan dan izbjegavanja nečega na što se sumnjalo da smeta dojenčetu neće puno pomoći. Trebalo bi izbjegavati taj alergen možda koji je određen ili eventualno i neke ostale koje spadaju najčešće skupine, primjer poput kravljeg mlijeka, jaja, soje, ribe itd. Pa najčešće je to manifestacija na koži kao atopijski dermatitis se pojavi ili kašalj možda u obliku astme, to su najčešće manifestacije, proljev. Jela sam sve, ali umjereno. Naravno, pazila sam na povelike unose tekućine, na zdravu prehranu, izbjegavanje fast fooda i brze hrane. To i ovako onako ne volim. Jela sam sve. Trudnoća kao i dojenje ne znači da treba prestati živjeti, pa internetske komentare ponekad je bolje ne čitati. A što se napitaka bilo za mame ili za klinca tiče, noć je rezervirana za vodu, jer gric i grec znaju kad je njihovo vrijeme za zabavu.